U ovom videu govorimo o otporima u kolu na izmjenične struje. Dakle, u kolu na izmjenične struje možemo imati termogeni ili omski otpor, induktivni i kapacitivni otpor. O svakom od ovih ćemo posebno govoriti u ovom videu. Dakle, prvo ćemo govoriti o termogenom otporu. Sa ovim otporom smo se već susreli i on ima svojstvo da troši električnu energiju i pretvara je u toplotu. I zbog toga imamo naziv termogeni. Dakle, zamislimo da na krajeve otpora imamo doveden napon koji se mijenja po sinusnom zakonu. Dakle, to možemo mat matematički izraziti na ovaj način. Tada će se struja u ovom kolu mijenjati po sinusnom zakonu. Dakle, promjenu napona i struje u toku vremena možemo predstaviti grafički. Na x osu nanosimo vrijeme dok ćemo na y osi prikazati vrijednost napona i struje u toku vremena. Ono što možemo vidjeti jeste da se napon mijenja po krivu koja prati sinusni zakon i da u određenim trenucima napon dostiže maksimalne i minimalne vrijednosti, dakle vrijednost amplitude, odnosno u nula. Ako tu radimo isto za struju, vidimo da struja i napon istovremeno dostižu nulte i maksimalne vrijednosti. Kada imamo ovakav slučaj, kažemo da su struja i napon u fazi. Odnosno, fazna razlika u ovom slučaju bi bila nula. Ako u kolona izmjenične struje vežemo zavojnicu za nemarljivog otpora, primijetit ćemo da ona pruža određeni otpor na izmjeničnoj struji. Dakle, ovaj otpor nazivamo induktivni otpor i on je jednak proizvodu kružne frekvencije na izmjenične struje te induktivnosti zavojnice L. Jedinica za induktivni otpor je također 1 Ohm. Ono što je važno napomenuti u slučaju induktivnog otpora jeste da se u ovom slučaju električna energija pretvara u energiju magnetnog polja zavojnice. I u ovom slučaju ćemo predstaviti promjenu napona i struje u toku vremena. Dakle, ono što možemo primijetiti u ovom slučaju jeste da struja kasni za naponom za četvrtinu perioda a to odgovara faznoj razlici od pi pola. Dakle, struja ima nultu vrijednost u trenutku kada, uh, kada napon dostiže maksimalnu vrijednost. Do ovoga dolazi zbog toga što se samo indukcija suprostavlja proticanju struje. Dakle, potrebno je da prođe određeno vrijeme da bi struja potekla. Malo komplikovaniji slučaj imamo kada u kolona izmjenične struje vežemo zavojnicu i omski otpor. I ono što bi nas interesovalo u ovom slučaju jeste da odredimo kolika je to vrijednost ukupnog otpora u ovom strujnom kolu. Ali Budući da se napon i struja na induktivnom otporu, dakle na zavojnici, ne nalaze u fazi, mi ne možemo ukupan otpor odrediti tako što ćemo jednostavno sabrati induktivni i umski otpor. I kao najjednostavniji slučaj da izračunamo koliki je tukupni otpor, možemo koristiti vektorski dijagram. Dakle, napon i struja na umskom otporu se nalaze u fazi, dok je fazna razlika e, o, o, napona na, na zavojnici struje jednaka pi pola, dakle 90 stepeni. I mi rezultantni napon, dakle ukupni napon, bismo mogli odrediti kao da sabiramo ova dva vektora. Dakle, možemo primijeniti Pitagorinu teoremu u ovom slučaju. Izračunati ukupan napon kao kvadratni korijen e, zbira kvadrata Pada napona na umskom otporu i pada napona na induktivnom otporu. Kao što smo rekli, nas zanima koliki je to ukupan otpor, koji u ovom slučaju nazivamo i značavam sa slovom Z. I možemo se prisjetiti umovog zakona i također izračunati koliki bi to bio pad napona na svakom od otpora koji mi imamo u našem strujnom kolu, dakle na zavojnici i na umskom otporu. I ovo sve uvrstimo u izraza ukupan otpor koji smo napisali na početku. I na ovaj način možemo doći do krajnjeg izraza kako u stvari odrediti koliki je to uh, ukupan otpor u ovom strujnom kolu. Ako u kolo na izmjenične struje vežemo kondenzator, tada govorimo o kapacitivnom otporu. Kada kondenzator vežemo u kolo istosmjerne struje, on se veoma brzo napuni, a zatim struja prestane i teći. I možemo reći da se kondenzator ponaša kao beskonačni otpor. U kolu na izmjenične struje dolazi do izmjeničnog punjenja i pražnjenja kondenzatora tako da mi u stvari imamo struju koja protiče kroz strujno kolo. Kapacitivni otpor možemo odrediti na sljedeći način. I jedinica u ovom slučaju je također 1 ohm. I u ovom slučaju promjenu napona i struje u toku vremena možemo predstaviti grafički, ali ono što je važno jeste da u slučaju kapacitivnog otpora napon kasni za strujom za četvrtinu perioda. Dakle, ukoliko pogledamo e, grafik, kada je kondenzator prazan, struja je maksimalna. Onda se kondenzator puni i tada će napon na njegovim pločama da raste dok ječina struje opada. Kada napon na krajevima kondenzatora dostigne maksimalnu vrijednost, tada je struja jednaka nuli. Sada možemo pogledati kako bismo odredili ukupan otpor strujnog kola u kojem imamo vezan kondenzator i ohmski otpor. Dakle i u ovom slučaju kao i u slučaju veze e, zavojnice i omskog otpora mi ne možemo ukupan otpor odrediti tako što ćemo jednostavno sabrati kapacitivni i omski otpor. Dakle ponovo koristimo vektorski dijagram i u ovom slučaju su struja i napon na omskom otporu u fazi dok napon e, kondenzatora kasni za strujom za e, dakle za period od e, za četvrtinu perioda što je ekvivalentno faznu razlici od 90 stepeni. I na veoma sličan način kako smo to već odredili, dakle nađemo koji je to ukupan napon koristići pitagorinu teoremu i ponovo se prisjetimo u ovog zakona i možemo izračunati koliki je to ukupan otpor ovog strujnog kola, dakle prisjetimo se kako bismo odredili pad napona na svakom od otpora koji imamo u ovom strujnom kolu i dolazimo do krajnjeg izraza za ukupan otpor. Posljednji slučaj koji ćemo razmotriti u ovom videu jeste slučaj kada imamo kondenzator, zavojnicu i omski otpor u kolu na izmjenične struje. Budući da imamo faznu razliku, između struje i napona na kondenzatoru i zavojnici mi ponovo koristimo vektorski prikaz da izračunamo ukupni otpor. Pri čemu treba imati na umu da je fazna razlika između struje i napona umskog otpora nula, dok imamo faznu razliku od pi pola kod između struje i napona kod zavojnice i kod kondenzatora, u slučaju kondenzatora napon kasni e, za struju. Prvo ćemo odrediti koliko bi to bio ukupan, otpor, o, e, up, ukupan napon e, za e, zavojnicu i kondenzator, a onda ćemo iskoristiti Pitagorinu teoremu da u stvari odredimo ukupan otpor, pričemu treba imati na umu da jedan od e, e, jedna od komponenti u stvari predstavlja razliku Pada napona na zavojnici i pada napona na kondenzatoru. I dakle koristimo ponovo Pitagorinu teoremu da odredimo e, konačan e, napon. Naravno opet možemo uvrstiti izraze za pad napona na e, omskom otporu i na induktivnom i kapacitivnom otporu. I e, koristit ći zakon kao što smo tu i do sad mi možemo odrediti koliki bi to bio ukupan otpor, čemu naravno treba imati na umu da u slučaju izrade zadataka treba uvrstiti izraze za e, otpore. To bi bilo sve za ovaj put. Možete mi pomoći pri izradi videozapisa i podržati ovaj YouTube kanal na jedan od načina koje vidite na ekranu. Hvala!